koliko cijena samo dokumente na kojoj primarnim vladim do prethodnog, prvo cijel osjeti ili osnovi sposta cijela, kako to nije učinu raditi? Ma da, gledajte. Nema, mislim, Andrej Plenković nikako to da nauči, jel? On konstantno intervenira po modelu quick fixa. Jel? Da on brzo nešto tu, da se pokaže da on nešto radi i da je on svoju odgovornost sa sebe na taj način spere. Ne možete vidjeti, dakle, problem je strukturni. Mi nemamo konkurencije u Hrvatskoj u mnogim sektorima, nema kompetitivnosti, nema tržišta, nego se veliki igrači na tržištu dogovaraju cijenama. I to nije sad samo zbog eura. To se događa čitavo vrijeme. Pogledajte koje su vam razlike u ponudama Telekoma. Kakve su razlike? Kakve su vam razlike u ponudama banaka? Kakve? Nikakve. Pa isto tako, i kod velikih igrača u sektoru trgovine, manje više isto. I sad su naši građani naravno vidjeli da to manje više isto u Hrvatskoj je 30% skuplje nego u Sloveniji. Ali stvar je u tome da je okruženje zakonodavno i institucionalno u Sloveniji takvo da se oni ipak tamo moraju nadmetati i da se nadmeću sa cijenama. A u Hrvatskoj to ne rade jer ne moraju. A zašto ne moraju? Jer niti se zakonodavno to dobro riješilo, okruženje, ali najgori dio je taj da nama nadzorne institucije koje nadziru tržište ne funkcioniraju. Ne funkcioniraju. Niti kad se radi o koncentraciji na tržištu, niti kad se radi, koliko je slučajeva dignuto u Hrvatskoj zbog primjerice dogovaranja ili koluzija igrača na tržištu. Koliko je sudskih slučajeva takvih bilo? Je li neko digao od institucija takav postupak protiv banaka ili Telekoma? Ili bilo koga? Nije. I onda, naravno, pošto imaju takvo okruženje gdje to mogu, naravno da to rade. Naravno da to rade. I neće se riješiti ovime. Jer, zapamtimo, ove mjere, te mjere nisu zauvijek vladine. One su do 3. mjeseca. Velik dio njih. I šta će on sad njima prijetiti time da će im ukinuti 2 mjeseca prije nego što će ih ukinuti općenito? To je neka prijetnja. Tako da, evo, to neće po meni riješiti problem.